Raiffeisen grupa je zaokružila ovogodišnje prijeme za korporativne klijente, druženjem u Bihaću sa klijentima iz Unsko-Sanskog kantona. Druženje u Bihaću je zadnji od ukupno 6 prijema koje smo organizovali ove godine širom Bosne i Hercegovine. Svjesni smo da naš uspjeh direktno zavisi od povjerenja naših klijenata, stoga ovu priliku koristim da im se zahvalim na tome. Naš cilj je unaprijediti iskustvo klijenata i omogućiti im da postignu više u životu i u poslu. I dalje ćemo nastojati da unaprijedimo naše usluge i dodamo nove vrijednosti već postojećim proizvodima, kako bismo ih prilagodili potrebama klijenata što je više moguće. Raiffeisen grupa organizovala je u toku ove godine prijeme za klijente u Sarajevu, Tuzli, Mostaru, Zenici, Banja Luci i Bihaću.